Dobrodošli u 240 sekundi 24 sata. Andrew Mountbatten Windsor, bivši engleski princ, uhićen je na svoj 66. rođendan za zlouporabu položaja i ovlasti zbog sumnje da je pokojnom financijeru i seksualnom prijestupniku Jeffreyu Epsteinu slao povjerljive dokumente vlade. Uhićenje je pohvalila obitelj pokojne Virginije Giuffre, koja je godinama tvrdila da ju je Epstein prisilio na seksualne odnose s Andrewom početkom 2000-ih kada je imala samo 17 godina. Policija također istražuje tvrdnje da je Epstein poslao mladu ženu u Ujedinjeno Kraljevstvo radi seksualnog susreta s Andrewom 2010. Ali i tvrdnje da su pripadnici kraljevske zaštite zatvarali oči tijekom posjeta Epsteinovu otoku. Andrew, koji je 8. u redu za britansko prijestolje odlukom njegova starijeg brata kralja Charlesa, lani su oduzete vojne titule i kraljevske dužnosti, a u izvanrednoj izjavi poručio je da policiji pruža punu i bezrezervnu potporu i suradnju. Dabro odgovorio na HSLS-ov ultimatum, odlazak iz Sabora uvjetio je donošenjem zakona o zabrani simbola svih totalitarnih režima. Optužnicu zbog laganja na suđenju Mamiću zaradio Joško Jeličić, ostao i bez angažmana sportskog komentatora. Potpisan ugovor za rušenje Vjesnika u roku od 3 mjeseca, novi problem što država želi za zemljište suvlasnicima dati samo 338 eura po kvadratu. Žuto upozorenje za Osječko i Zagrebačku regiju te Dalmaciju, kao i narančasto za Istru i Kvarner te područje Velebita, izdao DHMZ. Sutra će pasti do 10 cm snijega, a onda temperature rastu do 17 stupnjeva. Odbor za mir u Washingtonu okupio Trump, Hrvatska kao promatrača poslala državnog tajnika Lucića, Francuska kritizirala EU jer je učinila isto poslavši Šuicu. Muzeju Mimara vraćena izvorna žuta boja, takva je bila od izgradnje 1895. do Univerzijade. Dupinka ušla u rijeku Jadro i počela se porađati, nažalost je izgubila mladunče. Pas Vuk Nazgul privukao je pažnju prateći u skijaškom trčanju Tenu Hadžić. Evo o kojoj se pasmini radi. Čeri Lota i Mila moje su najveće kritičarke. Za 24 sata, kaže Sergej Četković, 7. ožujka u Zagrebačkoj areni proslavit će 25 godina karijere i 50. rođendan. Singl svom opsiju Kokiju posvetila je Andreja Šušnjara, oprostila se od njega u siječnju. Jagušić i Slaven dobitnici prijelaznog roka, Dinamo potrošio 350.000, na Livakovića i Tabinasa, Hajduk za Marešića i Stipicu dao 175.000 eura. Bodo Glimt, senzacija Lige prvaka, pobijedili Inter, godišnji budžet manje od Dinamova. O krizi vladajuće koalicije i ultimatumu HSLS-a iz Indije sa samita umjetnoj inteligenciji oglasio se premijer Andrej Plenković. Kad se vratimo u Zagreb idućeg tjedna obavit ćemo razgovore sa svima. Ja nisam čovjek koji prihvaća ultimatume bilo koga, niti to prihvaća Hrvatska demokratska zajednica. Što se tiče onoga što je gospodin Dabro napravio, ja sam to vrlo jasno osudio. Ja nisam mogao biti jasniji, rekao sam da je to apsolutno nebranjivo i da smo mi zbog toga zabrinuti jednako kao i HSLS. Što se tiče ovako naglih reakcija o nekakvim rokovima, partneri razgovaraju, partneri si ne daju rokove, pogotovo oni partneri koji su zajedno s nama na listama išli u Hrvatski sabor u zadnja 3 izborna ciklusa od kad sam ja predsjednik HDZ-a. Bilo je to sve, gledajte nas na CMC-u te društvenim mrežama i portalima 24 sata i Večernjeg lista.